Pivara Tuzla bilježi rast proizvodnje kao i prodaje proizvoda, čime su postigli očekivani efekt kroz ispunjenje zacrtanih planova za prvih šest mjeseci ove godine. Do kraja godine plan je uložiti dodatnih 2 miliona maraka u proizvodnju, čime će u potpunosti biti zaokružen plan poslovanja u ovoj godini. Direktor pivare Tuzla podsjeća na vrijednost ukupnih investicija u posljednje tri godine, koje premašuju iznos od 15 miliona maraka. Najavljuje kako ulaganje u proizvodnju neće stati, a primarni je cilj izaći na još tržišta izvan Bosne i Hercegovine. Izvoz je krenuo već evo dvije godine. Ovo je treća godina izvoza za Republiku Tursku. Izvozimo jedan brand Big Boss Cola, Big Boss Life Cola i Big Boss Naranđa na tursko tržište. Danas ste imali priliku da vidite u procesu proizvodnje limenke proizvode koji idu na tursko tržište. Mi želimo da izvozimo i za druga tržišta, sem Republike Turske, želimo da izvozimo u Hrvatsku, Srbiju i znači u sve države Evropske unije. Salihović je ukazao na problem prekomjernog uvoza piva u Bosnu i Hercegovinu koji je samo u prošloj godini iznosio 147 miliona maraka. Smatra kako ovaj podatak treba biti alarm svim vladama da poduzmu zaštitne mjere kako bi domaćim proizvođačima u ovoj industriji pomogli da prevaziđu probleme u poslovanju. Pivara Tuzla zapravo ona želi da ulaže i želi i više da ulaže i želi više da plaća PDV-a i akcize i svega onoga što koriste kroz određene budžetske korisnike koje crpe te budžete određeni korisnici. Stoga dajemo signal, dajem preporuku vladi da zaista pomogne ovim domaćim privrednicima da prevaziđemo ove probleme i da krenemo korak naprijed. Vlada Tuzlanskog kantona podržava razvojne projekte svih domaćih kompanija i stoji im na raspolaganju, naglasio je resorni ministar trgovine, turizma i saobraćaja. Kazao je kako je cilj ove vlade otvaranje novih radnih mjesta, zbog čega ovo područje postaje bogatije. Na novinarsko pitanje kako zadržati naše tržište s obzirom na prekomjerni uvoz piva, ministar Mirsad Gluhić smatra da je jedini način za to promjena svijesti kod građana o važnosti kupovine domaćih proizvoda. Znači da 80% svih sredstava ostaje ovdje, a kad nam ostaju ta sredstva onda imamo priliku da to proširujemo, ulažemo, unapređujemo. Na svim ostalim poljima smo gubitnici. Otvorenju pivarinih novih proizvodnih pogona prisustvovao je i Jasmin Imamović, gradonačelnik Tuzle. Kazao je kako ga je u ovoj investiciji najviše obradovalo uvođenje robota u proizvodnju, što pokazuje da pivara Tuzla prati svjetske trendove u novim tehnologijama. Podsjetimo, prema rangiranju Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, pivara Tuzla se po rezultatima poslovanja nalazi među 100 najboljih kompanija u Bosni i Hercegovini.